interesuje nas sljedeće. Koliko se vaša percepcija, s obzirom na vaše iskustvo, koliko se vaša percepcija važnosti institucionalnog djelovanja promijenila u toku vašeg mandata? Da li ste sami evo, uvidjeli kao muftija, suočili sa izazovima koji su dodatno uozbiljili vaš pristup? Bismillahirrahmanirrahim. Svakako da je vrijedno razgovarati o instituciji, o ulozi institucije Islamske zajednice, posebno kada je o nama riječ. Pomenuli ste i autoritete u Islamskoj zajednici. Zapravo, institucija i autoritet su u jednom suodnosu. Na utemeljenje i razvoj institucije utječe pojedinac. Vrlo često su mnoge naše institucije ponijele ime određenih ličnosti u našoj povijesti, kako davnašnjoj, tako i modernijoj povijesti. Ali pomena to ime, pomena autoritete, nije moguće sačuvati opet bez uloge i djelovanja institucija, i to je uopće poznato. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini je jedna od temeljnih institucija našeg naroda, jedna od važnih institucija ove zemlje. Čak možemo govoriti i u širim kontekstima. Islamska zajednica je jedna osobena vjerska institucija na razini našeg umeta, s obzirom na njezino pozvanje, tako dugo pozvanje u prostoru njezinog djelovanja, kako mi to često naglasimo, gdje se suočavaju različiti svjetovi i u idejnom, ideološkom, političkom, uopće društvenom pogledu. Ipak, mi možemo govoriti o izvjesnim nedostacima kada je riječ o ovdašnjim društvima. Upravo imajući na umu djelovanje institucija, viđenje njihovog djelovanja, pred nama je imperativ da dodatno razvijamo institucije. Kada govorimo o islamskoj zajednici, valja imati na umu veliki vremenski zaostatak s obzirom na teške uvjete u kojima je djelovala islamska zajednica. Zapravo, teške uvjete u kojima je živio naš narod. Kada je riječ o njegovom duhovnom i nacionalnom identitetu, dakle, jedno cijelo stoljeće. Mi smo, krećući se od dionice do dionice, imali jako puno otpora, poteškoća, pritisaka, tako da je moguće govoriti o zaostajanju u razvoju institucija, pa i islamske zajednice. Mislim da smo u posljednjim decenijama značajno napredovali, kako u pogledu svijesti i percepcije u odnosu na ulogu islamske zajednice, tako i sa svim konkretnog činjenja u pogledu razvijanja
islamske zajednice kao institucije, odnosno brojnih organa i ustanova unutar islamske zajednice. Kada je riječ o mijeni naših viđenja, naših poimanja, to je nešto što je imanentno svakome od nas. Dosta dugo rukovodim u islamskoj zajednici. Decenije su u pitanju i vi ste pomenuli mandat, vjerovatno misleći na ovu ulogu koju trenutno imam. Ali prolazeći dakle kroz različite etape moga rada od imama i glavnog imama, zatim dakle vođenje medrese, Behrambegove medrese, evo sada ulozi sa muftije, značajno se i kod mene mijenjao dakle pristup instituciji. Neću govoriti instituciji u cjelini, dakle već možemo mi govoriti o institucijama unutar te institucije islamske zajednice, jel? Kao krovne institucije. Neki momenti su imali, da kažem tako, naročit odraz. Recimo, bilo je izuzetno značajno pratiti institucije islamske zajednice u tranziciji iz socijalizma u, recimo, demokratsko društvo. Novu ulogu džemata, novu ulogu islamske zajednice u cjelini. Proces obnavljanja rada Behrambegove medrese je također vrlo, vrlo indikativan u tom pogledu. Obnavljanje rada jedne naše škole nakon 50 godina njezinog nepostojanja. To je ovaj neminovno poticalo mnoga pitanja. Mi smo u našim promišljanjima neprestano u paralelama poredimo ranije i kasnije. Stalno smo u usporedbama. Danas je nezamisliv ovaj grad, pa i sjeveroistočna Bosna bez uloge Behrambegove medrese. Postavlja se pitanje kako smo uopće pola stoljeća mogli da kako se to kaže, povežemo kraj s krajem, kako smo se mogli razvijati na odgojno-obrazovnom polju u islamskoj zajednici. Svakako, još ću samo to pomenuti, da je veoma važno posmatrati ulogu institucije, na primjer, u džematima gdje su povratnici. Uloga džemata, uloga mežlisa, uloga imama. Na mene neprestano ostavlja snažan utjecaj, recimo, uloga institucije i memorialnog centra u Potočarima i Srebrenici. Razmišljam, dakle, uveliko razmišljam skoro pri svakom susretu sa tim područjem. Ja. Pa, na primjer, uloga jedne naše ustanove koju smo u okvirima islamske zajednice razvijali ovdje u našoj sredini. To je Centar za odvikavanje od psihoaktivne supstanci ili KROPS. Stotine mladih ljudi, oko 500 mladih ljudi se vratilo u život. Neki su nakon izbavljenja iz tih teških stanja posredstvom ove institucije postojali stručnjaci, izraziti stručnjaci. Neki su od njih postigli hifz, postajali su hafizi. Ovo su samo neki od primjera šta zapravo institucija u jednom društvu, u jednoj zajednici, u jednom vremenu može da postigne.